Cijenjeni i poštovani gledatelji, pozdravljamo vas sa gradskog delničkog glavnog trga. I još jednom ću poželiti svima od srca sretnu i uspješnu novu 2015. godinu. Neka vas prati sreća, zdravlje, ljubav i neka vam se ostvari sve ono što najviše želite. Na sami dan, 2. siječanj, drugi dan u novoj godini, vrijeme nam se naglo promijenilo. Upravo je temperatura plus 4 celzijeva stupnja. Više nije u minusu nego u plusu. Ovdje na ovome gradskom trgu možemo vidjeti mnoštvo građana i mnoštvo ljudi koji se još raduju i vesele ovim blagdanskim radostima. Eto, stoga ću pričekati 2-3 minutice. Ako netko želi doći ovdje i u javnosti još jednom od srca svima čestitati ovu novu godinu i zaželiti cijeloj Hrvatskoj i cijelom Gorskom Kotaru i svima puno sreće i zdravlja i svega lijepoga u ovoj novoj godini. Ja ću pričekati par minuta, toplo je. Tko želi čestitati ovdje pred kamerom, neka slobodno dođe. Neka dođe tko se želi gledati na našoj goranskoj zabavnoj televiziji, neka ovdje svima čestita novu godinu. A ja ću malo prošetati oko adventskog vijenca da vidim kako gore ove svijeće, eto. Sve najbolje, poštovani građani i gledatelji, sve najbolje u novoj godini. Još smo u eteru, u emisiji s vama, još čekamo koju minuticu. Ako nitko ne naiđe, nema veze. U sljedećoj najavi, sljedećem prilogu, sljedećoj emisiji ćemo opet ponovno snimiti novo. Ja se nadam da ćete se onda ovdje okupiti. Da li vam je poznato, poštovani gledatelji i građani, ovo mjesto? Naravno, o tome već znaju i ptice na grani. Još uvijek ove naše saonice, nazovimo ih čarobne, ovdje stoje. Snijeg nam se pomalo topi. Na nekim mjestima je kopno asfalt, može se hodati, uopće nije slisko, a to je razlog i ovoj dosta visokoj temperaturi, kada više nismo u minusu, nego smo u plusu. A moram napomenuti da smo bili na samu novu godišnju noć. Nam je bilo i do minus 20 negdje. A kod nas u Delnicama bilo je minus 12, tako.
Eto. Ja ću još, cijenjeni gledatelji, pričekati. Još ću ja malo čekati, pričekati da netko naiđe i čestita blagdane. To jest, da zaželi sve najbolje, puno zdravlja i sreće u ovoj novoj godini. Sve najbolje, poštovani građani, uživo, sve najbolje. Svi koji me čuju na ovom trgu, svi koji sada čuju moj glas, neka im bude sve najbolje i najljepše u ovoj novoj godini. Još ćemo malo pričekati da netko naiđe sa prigodnim novogodišnjim čestitkama. Poštovanje, sve najbolje, sve najbolje. Hvala. Hvala. Sve najbolje, može ovdje čestitati. Dobro, sve najbolje. Hvala lijepo. Eto, cijenjeni gledatelji, već su nam neki čestitali u prolazu, a mi ćemo još pričekati. Mi ćemo još pričekati, jer ja sam ovdje samo za vas. Idem malo s druge strane vidjeti što ima. Kako je lijepo ovdje. Sada me uhvatila neka radost. Ona dječja radost i veselje. Kao kad smo klinci i djeca bili. Obično kad su blagdani, svi imamo u sebi ono dječje veselje. Kao mala djeca, jupi. Bez tog veselja, nema veselja. Zato neka je svima koji me sada ovdje uživo čuju, blagoslovljena, sretna nova godina. U eteru Goranske zabavne televizije. Biti će lijepo. Ali još uvijek nastavimo mi s onom starom tradicijom. Uživo je uvijek najljepše čestitati. Po starom dobrom običaju. Cijenjeni gledatelji, ovaj prilog polako privodimo kraju. Kao što će biti drugi krug predsjedničkih izbora u našoj Republici Hrvatskoj, tako ćemo i mi imati drugi krug ovih novogodišnjih čestitki, kada ćemo se opet u drugom izdanju emisije, u drugom krugu, javiti ovdje sa trga, kada će biti više ljudi s nama i kada će se opet održavati neke goranske manifestacije. A koje? To je iznenađenje. To je iznenađenje. Što će se dalje događati na trgu, pogledat ćete sami u sljedećoj emisiji. Goranskoga magazina, naravno. I u raznim najavama. Jer neke najave se snimaju i posebno, eto. Još ćemo malo produžiti ovu emisiju, zato što vidim da nam neki dolaze. Ja
ali to je jako malo. Biti ćemo opet s vama, poštovani gledatelji, kada nas bude više. Sve najbolje, još jednom od srca, u novoj godini puno sreće, sve neka vam se ostvari ono što najviše želite. Ja vas, cijenjeni gledatelji, lijepo pozdravljam i vidimo se opet. Lijepi vam pozdrav!